بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovane sestre i majke, draga braćo, bošnjaci, selam aleikum. Drago mi je da sam danas ovdje sa vama i kako su moji prethodnici kazali, drago mi je da u ovom trenutku, na ovom komadu Božje zemlje ovdje, zajedno sa vama učestvujem u velikoj radosti otvaranja ove naše bijele džamije, jer Bosna i Hercegovina ima sve bijele džamije, u njoj su sve bijele džamije. Tako kada Bošnjaci grade svoju džamiju, oni svugdje gledaju da ona upravo bude bijela, onakva kakva je i u našem šeher Sarajevu, i našoj šeher Banja Luci, i našem šeher Mostaru, Tuzli, i drugim gradovima u Bosni i Hercegovini, našem Novom Pazaru, i svugdje tamo gdje Bošnjaci žive. Prenosim vam selame iz Sarajeva. Selame iz naše drage i voljene domovine Bosne i Hercegovine, vama ovdje, vrijednim Bošnjacima, muslimanima koji ste u svojoj dubokoj vjeri sagradili svoj dom, jer ovo je naš zajednički dom. Sve što imamo i sve što je naše potiče odavdje, tu je naša duhovnost i to smo mi. Ovo je, braćo i sestre, slika svih nas ovdje. Dozvolite mi da posebno pozdravim naše prijatelje ovdje danas prisutne ispred vas, Bošnjaka, naše prijatelje iz državnih institucija ove lijepe zemlje, nama prijateljske zemlje, koji su nam otvorili svoja vrata onda kada je bilo najteže za nas. A i prije toga, uvijek su Nijemci bili Bošnjacima dobri prijatelji. Uvijek smo sa njima dobro živjeli. Naravno, želim pozdraviti našu braću i sestre iz evangelističke crkve, iz katoličke crkve, iz crkve svjetskih religija za mir, koji su danas ovdje sa nama. I moram kazati da naša sestra koja je danas ovdje govorila mogla bi držati vas u našoj džamiji. Ništa se ne bi razlikovao od onoga koji bi ja kazao u našoj džamiji. Hvala joj za to. Braćo i sestre, kada su pomenuli predsjednika Kadrića, posjetimo to na jednu priču. Rekoše da je započeo sa vama ovu džamiju onda kada je otišao u penziju. Tako sam razumio, ako sam dobro razumio. Posjetilo me to na jednu hikaju. Kažu, neki mlad čovjek prolazio pored bašte i u toj bašti vidi čovjek star, kopa rupu, a pored rupe drži jednu jabuku, sadnicu. Kaže mu ovaj mladi čovjek, dobro Amidža, zašto sadiš tu jabuku kad njene plodove nećeš dočekat? A on mu odgovori, sinko moj, cijel život sam jeo jabuke sa drveća koje su neki drugi zasadili. Sada želim da im se zahvalim za sve ove godine kada sam ja jeo jabuke sa njihovih sadnica. Dakle, dragi moji Bošnjaci, ovu džamiju ovdje koju izgradiste, izgradiste je i za sebe naravno, i predsjednik je to za sebe radio kao i vi, ali smo potpuno svjesni da smo ovu džamiju ovdje gradili za one koji su tek rođeni ili one čija lica još nismo upoznali, one koje još ni vidjeli nismo i za one koje nikada vidjeti nećemo. Tako je Božji hikmet, tako je Božja mudrost i za sebe ostavljamo djela
jer djela nisu prolazna, ljudi su prolazni. Mi ćemo otići sa ovoga svijeta, ostat će ova ovdje džamija da svjedoči o vašem velikom hajratu, o vašem velikom trudu i naporu cijele ove zajednice. I zato, danas sam čuo ovdje mnogo aplauza, sada je vrijeme da jedan aplauz ovim džematijama uputimo. Ovdje je ovo znoj sa njihovog čela, žuljevi sa njihovih ruku. Dakle, ne vidimo samo džamiju, nego vidimo i ono što je ostavilo traga na njihovoj tijelu i njihovoj duši. Ali dozvolite mi, braćo i sestre, da kratko kaže to što je kazao, svaki govor je dobar kad je kratak, a konopac kad je dug. Pa ću ja nastojati da moj govor ne bude baš toliko dug. Ali želim da vas podsjetim na temeljnu vrijednost naše vjere. Temeljna vrijednost naše vjere je ono čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali ne samo on od vjerovjesnika koje je dragi Bog poslao ljudima, nego podjednako Ibrahim alejhi selam i Musa alejhi selam i Isa alejhi selam. Svi su oni došli sa jednom velikom idejom, da nama ljudima na ovoj zemlji kažu: Bog je jedan, a mnogo je svjetova koje je on stvorio. Bog je jedan, a puno je različitih svjetova koje je dragi Bog nam stvorio. Zato ovdje gdje živite sa ovim dobrim narodom njemačkim i sa svim drugim koji ovdje žive, braćo i sestre, znajte da smo svi ujedinjeni na jednom putu ka gospodaru svjetova Allahu Dželešanuhu. I nikada nemojte u sebi, u svojoj duši pomisliti da mi u stvari se razlikujemo jedni od drugih. Ne, mi imamo isti put, mi imamo isti cilj. Mi svi robujemo jednom svevišnjem gospodaru Allahu Dželešanuhu. Posebno vi Bošnjaci i Bošnjakinje iz Bosne. Naša tradicija je uvijek bila da sa našim komšijama kršćanima, bilo da su oni pravoslavni ili da su oni katolici, živimo u miru i da sa njima zajedno, braćo i sestre, gradimo našu budućnost. Ništa se u našim životima nije promijenilo. Ni danas ovdje u Njemačkoj, vi, Bošnjaci iz Bosne, iz Sandžaka, iz svih gradova iz naše domovine, kao što reče naš muftija, našli ste ovdje svoj drugi dom. Znajte, braćo i sestre, da je dužnost naša graditi s drugim našom braćom i sestrama ovdje, graditi ovu zemlju kao da je naša rođena i rodna gruda. Ona to sada za vas jeste. Jeste za vašu djecu, jer ste vi ovdje napravili svoju džamiju i ona je sada vaš dom. Ali ono što su naši prijatelji ovdje i kazali, naša je dužnost da čuvamo naš identitet, a domovina vaša, onu koju ste ponijeli iz Bosne i Hercegovine, vi dobro znate kako ste došli ovdje, vi dobro znate kako su građani ove zemlje vam otvorili svoja vrata. Ono što ste ponijeli sa sobom jeste vaš jezik. Jezik kojim govorite, pjesme koje pjevate svojoj djeci, priče koje pričate svojoj djeci, sjećanja na naše rijeke, naše planine, naša brda, naše doline, naše livade. To je vaš zavičaj i to je vaš dom. Morate čuvati jezik i čuvati svoj identitet. Ali isto tako, zapamtite, mi smo ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prva riječ koja je njemu objavljena je bila: uči. Želim i tražim od vas. I rekli su mi, hvala dragom Bogu, da Bošnjaci svoju djecu školuju, da ih šalju u škole, da uče škole. I to je put, braćo i sestre, kako i na koji način da i mi kao Bošnjaci damo svoj doprinos ovoj zemlji. Jer ovo je naša prijateljska zemlja
i nemojte je razlikovati od one naše domovine dole koje ste ostavili. Sljedeće što vam želim kazati vrlo kratko. Zapamtite, ljude ne povezuje mjesto i vrijeme. Ljude povezuju ideje, vrline, vrijednosti. To je ono što povezuje ljude. Želim vama, Bošnjacima, ovdje ukazati na dva velika imena. Jedan je iz njemačke tradicije, a druga je ime iz naše muslimanske tradicije. Dva pjesnika koja se uvijek mogu susresti. Želim vam kazati da čitate Goethea. Niko nije tako lijepo govorio o islamu kao Goethe. Ako hoćete otkriti Europu u sebi i ako hoćete otkriti velike ljude njemačke, naučite vašu djecu da čitaju Goethea. U njemu će naći i dio svog identiteta. Isto tako, svojim prijateljima Nijemcima kažete da ima jedan veliki muslimanski pjesnik, Dželaludin Rumi. Oni znaju za Dželaludina, ali mi isto tako trebamo se susret sa njim ovdje na njemačkom tlu. Goethe i Rumi, to je jedan glas iz dva grla. Jedan glas iz dva grla. Kada ih čitate, imate osjećaj i ne znate gdje je Rumi, a gdje je Goethe. Zbog toga smo mi, Bošnjaci, dužni da spajamo ljude, da spajamo njihove puteve, da ljudima ukazujemo na ono zbog čega nas je Bog poslao i ono što je naša temeljna misija ovdje, a to je, kako Kur'an kaže, vjerovati i činiti dobro. To je naša misija ovdje na ovoj zemlji. Braćo i sestre, o komšiluku ste puno toga naučili. O susretanjima između muslimana i kršćana sve znate. Bilo je naravno i teških trenutaka. Bilo je nerazumijevanja, bit će ga i dalje. Život je pun izazova. Nije nam drago naravno što muslimani i kršćani ponekad se ne razumiju. Ali sam potpuno ubijeđen da ovo ovdje što danas svjedočimo i ove riječi koje smo čuli od naših prijatelja iz vjerskih zajednica, iz državnih institucija, jeste da moramo više i mi možemo bolje. Mi možemo više i bolje uraditi. Možemo, ovaj džemat je dobar zalog, braćo i sestre, da na tom putu budemo jedni drugima iskreni prijatelji, da pružimo jedni drugima ruku. Jer zapamtite, Bog je stvorio nas različite, kako sam kazao i kako u Kur'anu kaže, ali samo s jednom svrhom. Nema nikakve druge svrhe, a to je, kako Kur'an kaže, da se upoznajemo. Neka vrata ove džamije budu uvijek otvorena. Nemojte ih nikada zatvarati. Bošnjaci, naše kuće i avlije, naše džamije, naši domovi uvijek su bili otvoreni za druge. Oni takvi moraju ostati i ja to od vas tražim. Želim na kraju čestitati vam na ovom velikom postignuću. Ova 2-3 dana vidio sam ovdje u Njemačkoj našu zajednicu živom zajednicom, zajednicu koja radi, koja gradi, zajednicu vrijednih ljudi, koja podiže svoje porodice, podiže i svoje džamije naravno. Susreo sam puno ljudi koji imaju svoje firme, koji rade. Bošnjaci, bili da ste iz Sandžaka ili iz Bosne, mi smo jedan narod. Mi smo jedan narod. Mi imamo naše velikane, naše kraljeve i naše princeze, naše vezire, naše državnike,
Mi imamo našeg predsjednika Aliju Izetbegovića na koga se uvijek možemo pozvati i čiji put uvijek možemo svijetla obraza slijediti. Mi znamo ko smo i što smo. Nemojte dozvoliti da vas odvojaju od Sarajeva. Čujem ponekad neki glas kao mogli bismo mi i bez Sarajeva. Niko ne može bez Sarajeva. Niko ne može bez Sarajeva. Sarajevo je naše mjesto, naše sveto mjesto, Begova džamija, Gazi Husrebegova medresa, Gazina biblioteka, Sahat Kula, Imaret, Hanika. To je bošnjačko sveto mjesto. Valja to čuvati odavde iz Vitena. Sve su ovo kule koje čuvaju to sveto mjesto. I ovo je naša kula ovdje. Iz ove kule ovdje stražari moraju čuvati Bosnu i ovdje sklapati prijateljstva sa našim velikim prijateljima njemačkog naroda. Neka vas Bog blagoslovi. Neka blagoslovi ovaj džemat i ove ljude, i muslimane, i kršćane, i jevreje, i sve one koji ovdje žive. Živite u miru. Nađite prije svega mir u sebi. Ako otkrijete mir u sebi, otkrićete i prijateljstvo i mir s drugim ljudima. Gradite mir, gradite i širite dobro među ljudima. Salam aleikum. Hvala vam. Thank you.